Iznimno duga zima sa obiljem snijega, a nakon toga i velike kiše učinili su svoje. Prepoznatljive drvene barake i prilaz pećini oštećeni su. Pećinu smo zatvorili u ponedjeljak radi sigurnosti naših turista koji dolaze sa strane. Kućica je propala, stijene su se obrušile. Titova pećina je simbol antifašističke borbe i simbol grada Drvara. Mjesto koje se najviše posjećuje i svake godine dolazi sve veći broj turista. Slovenci su najbrojniji, a ovi danas koji su došli u Drvar, nažalost, nisu imali sreću. Htjeli smo vidjeti taj dio povijesti Drugog svjetskog rata, posebno Titovo pećinu. Rekli su nam sada da ne možemo. I baš nam je žao. Seveda smo razočarani, smo prišli tak daleko Slovenije, pa samo za tega volo, da vidimo od Tita kaj, kje, pa kaj. Na zadnje pa zete, ne moremo nič, ne. Dio njih pokušat će drugi put, a o drvarskoj povijesti i zbivanjima tog 25. svibnja 1944. doznali su iz prve ruke. Pitamo za najvrijednije eksponate. Ono zapravo što svima najviše upada u oči jeste replika Titove uniforme. Nažalost, dakle, kažem replika jer je original nestao tokom rata. S tim što imamo i ovaj automat iz Drugog svjetskog rata koji isto tako privlači pažnju, naravno, ljubiteljima oružja. Memorijalni kompleks godišnje posjeti od 5 do 10 tisuća turista. Daleko je to od prijeratnih 200 tisuća, no Drvarčani se nadaju da će ova destinacija ponovno postati nezaobilazni dio učeničkih ekskurzija i turističkih tura, kao što je i ova današnja iz Maribora.